U svakoj nesreći ima i sreće. Dokumentarni kratki film ima probleme s publikom. Malo je publike, malo ga gleda. Ali kad imamo šansu, a ovog festivala smo dali šansu da širok krug ljudi pogleda sve filmove sa festivala i da vide i da sutra, idući put, preko sutra, da se vrate u kino sale, jer mjesto je film u sali. Ovo online, to meni malo djeluje kao festival koji nije uživo, nego malo onako i ono u duhu mlade generacije koja jednostavno više vjeruje u mobilni telefon nego u ljubav na prvi pogled. Šta na kraju, festival smo uradili ovako kako je dozvolilo vrijeme, kako je dozvolio svijet. Vidimo se na idućem festivalu nekim normalnim uslovima, festival uživo u kinu, a kino je budućnost filma. Zato vjerujem da neće biti više da se zatvorimo u neke svoje male okvire, u neke male formate. Nama odgovara veliki format i veliki svijet. Svijet će ozdraviti. Ja mislim da će opomenuti se i za zdravu publiku radimo budući 7. festival.